Ponosno i dostojanstveno bilo je u Petrinji na obilježavanju Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, te 25. obljetnice Zbora narodne garde Petrinja. Obilježavanje je počelo u Moščenici s kojoj je organiziran mimohod do Petrinje. Sastali smo se jutros po prvi puta da iz Moščenice idemo mimohodom u Petrinju. Nakon 21 godinu, jedan od organizatora, branitelji su istakli želju, mi kao mjesni odbor smo to podržali i organizirali sve, tako da ima nas dosta, bit će nas oko 150, možda i više, i mislimo da će to biti tradicija od iduće godine, da će se ići iz Moščenice. Ovdje je bio rat i ovdje se vodio rat. I ovdje se napravila prva linija bojišnice i ovdje se stvarala država Hrvatska. I ima logike da ovaj dio ljudi koji je ovdje i svi oni koji su krenuli za Petrinju 95. godine za vreme Oluje, da se danas sastanemo i da se prvo poklonimo ovim žrtvama, ovim ljudima u Moščenici na spomeniku poginulih hrvatskih branitelja. Danas vidimo ovdje mnoge roditelje, mnoge majke, mnoge suborce. Evo i to je na ponos, na sjećanje svega onoga što smo zajednički stvarali. I ovo je samo jedan novi život. Ovo je život koji ne smije zaboraviti sve ono što smo proživjeli. Moramo izvući pouku. Pouku da se više nikad to ne dogodi i da vidimo kako i na koji način graditi što je najvažnije zajedničku budućnost. Štampali smo majice s logom Svetog Jakova, znači naše podršavne crkve. U Domovinskom ratu namjerno nismo htjeli pitati godinu, tako da bi te majice ostale. Ja se nadam za par godina da će biti suvenir. U Petrinji, u crkvi Svetog Lovre, služena je misa za domovinu, nakon koje je formiran mimohod pobjede, ponosa i sjećanja. Rado se prisjećam, znam faktički sve jedan korak doprinosa u cijelom našem domovinskom ratu, pogotovo Oluje. Rado se sjećam i naših poginulih kolega sa tugom, sa sjetom. Mislim da i oni su ponosni na nas, gledajući nas sa neba, kao što smo mi ponosni na njih, što smo bili dio te ekipe i dio te, stvarajući tu dio povijesti. To su dani, što se tiče mene i većine ljudi, i sreće i tuge. Taj dan smo izgubili puno ljudi, ali smo ipak oslobodili svoj grad i svoju državu. Sreća je bila velika. Ove svoje izgubljene nismo zaboravili. Sudionici mimohoda došli su do spomenika pukovniku Predragu Matanoviću i suborcima. Brojne izaslanstva položila su cvijeće i zapalila svijeće. Bilo je skoro 100 sati borbe da bi došli ovdje do naše Petrinje. Bilo je najteže ratište, bilo je prestrašno, bilo je mrtvi ljudi. Ljudi su nam umirali na rukama. Ja ovdje sam među zadnjima vidio pukovnika Predraga Matanovića kad smo ušli u Finel. U toj liniji fronte je bilo nešto prestrašno što smo izgubili. 3 zapovjednika do 12 sati. Prvi dan, evo, to je bio jedan težak osjećaj kad smo došli u grad Petrinju u kojem nismo znali ili bi se veselili ili bi plakali. To je jedan splet okolnosti i emocija. Danas smo vidjeli te emocije. Sretan si čovjek zato što si u svome gradu, što imamo slobodnu Hrvatsku, što slavimo na kraju Oluju, dan hrvatskih branitelja, hrvatsku pobjedu, svih pobjeda. Ono jutro kad smo krenuli ovdje kod Finela, ja znam da je bilo 20 odmah mrtvi. Odmah kod Finela, 3 zapovjednika, znači i Božo Martin, i Predrag Matanović, i Pepa Grgec. Oni su poginuli odmah do 10 sati, neki 9, neki, evo ne znam, mislim da je dobio prostornu ranu Predrag negdje oko 11 sati. Evo, mi smo zajednički ušli u Finel, mi smo se pozdravili. Ja sam sa Predragom Matanovićem ušao u zadnju kuću do Finela ujutro kad smo se krenuli u 5 sati. On je bio namazan sa bojama i te boje su bile nakon ono baš borilačke. I rekao, idemo u 9 sati ćemo popiti kavu u Petrinji. Ja kažem, da, popit ćemo kavu, idemo. I bilo je prestrašno. 3-4 tenka su odmah ujutro izgorila. Odmah su izgorila, posade su bile ubijene neke. Neke su izašle van ispod plota i one su bile bez riječi. Zanemili su ljudi. Onda se tek vidio šta je. I danas, ovo što vam ja pričam, to nije ništa drugo nego sjećanje. To je PTSP.
to je ono što svi manje više koje smo prošli taj rat imamo. I to ne možeš ostaviti za sebe ili baciti za sebe. Moraš reći ljudima da si ti taj, da ti postojiš i da si ti to vidio, da si to doživio i da si ti radio državu Hrvatsku. Da si ti stvara. Ne neko drugi koji će nama pričati sad i pjevat borbene. Ovdje se ne pjevaju borbene. U Petrinji nema derneka. Nema derneka. Ali ima sjećanje, ima pijatet. Neće biti dernaka. Ali ima sjećanje, ima pijatet. Drugi nek imaju derneke i nek pjevaju borbene koji nisu vidjeli borbe. Pozdrav! Počasni pozdrav! Danas se možemo osjetiti i Knina i Vukovara i odati počast svima i svima onima koji su bili na prvoj liniji bojišnice i koji su stvarali državu Hrvatsku. Ali Petrinja je imala jako puno žrtava, najviše žrtava u Oluji. Koliko su svi skupa imali, mi smo imali upravo žrtve. Ja nisam zato da brojimo žrtve, ali sam zato da nema niko prioritete. Ako iko mora imati prioritete, onda moraju imati ljudi koji su ostali bez svoje imovine, ljudi koji su na kraju krajeva u devastiranom prostoru i ono što želimo da mi za sva vremena ovdje u Petrinji nismo Hrvatska izgubljena vrijednost, nego da budemo dodana vrijednost upravo zato što iza sebe imamo, a to je stvaranje države Hrvatske. I to svi Hrvati i svi građanke i građani naše domovine moraju znati. Mora im to ući u glavu. Mora im biti jasno da neki gradovi nisu izgubljeni Crijepa, ali ovdje smo mi izgubili sve. Mi imamo razrušen grad, nećemo to trpiti. Želimo da Hrvatska se okrene prema nama i da vidi nas. Ona nas mora vidjeti. Ona nas ponekad ne vidi. Ali mi ćemo se potruditi da nas vidi. Petrinjski gradonačelnik Darinko Dumbović dio je dana proveo na Petrinjskom kupalištu gdje se družio s braniteljima i dočekao sudionike 8. plovidbeni skupu. Mi smo glavni organizatori plovidbeni rijeku Kupu od Karlovca do Siska već 8. godinu za redom. Jedan od suorganizatora ove godine je Esperantsko društvo Petrinja. Plovimo u 5 dionica, 5 dana, krećemo 1.8. Prelazimo 135 km i danas smo evo ovdje još na kupalištu u Petrinji. Petrinja živi prije svega za dan prema kojem treba imati poštovanje, za dan sjećanja, za dan koji je sigurno najvažniji u životu grada Petrinje. I na kraju za ovo što kroz jedno zajedništvo evo, i kroz druženje neformalno i formalno možemo pokazati da sa svih različitih krajeva, sa svih različitih mjesta, sa svih različitih mnogobrojnih pozicija koje su bile u prvoj liniji bojišnice naše županije i grada Petrinje, ovdje su mnoge zastave, vidjeli ste, mnogi hrvatski branitelji, mnoge udruge, ali i mnoge, možemo reći, mnogi borci svoje divizije koji su bili na prvoj liniji fronte i koji su ušli u grad Petrinje.